Hello, it's a little bit complicated. Okay, good evening, good afternoon, good morning. Dobar dan svim našim prijateljima gdje god da ste. Ponovno se susrećemo ovdje. Jako smo uzbuđeni. Mislim da trebaš gledati u onu kameru. Aha, dobro, kako god. A sad ovdje. Hvate kameru. Kako god bilo. Pripremamo se za kongres u Veroni. Uistinu, toliko smo uzbuđeni i brojimo minute i sekunde. Imat ćemo vrlo posebnu pripremu za kongres danas, malo kasnije, uz uobičajenu lekciju, a Moše će nastaviti. Evo, bio je jedna omaška, ali Orova najavio je kongres u Vijeni i u Beču, međutim to je samo omaška, nismo ponovno promijenili mjesto kongresa, kongres je u Veroni. Svi prijatelji u grupama povezuju se. Dakle, svakodnevno po 100 do 200 ljudi radi unutarnju pripremu za kongres, našu unutarnju pripremu. Kako ćemo se odnositi prema studentima koji dolaze, kako ćemo odraditi kongres. Sve se događa u krugu, iako je to virtualni krug. Svaki dan ćemo raditi, dakle, na Svivatova. Svaki dan od 19.30 svi smo na pripremama za kongres i ono što je nevjerojatno da toliko nam daje to, toliko čovjeku daje snage, toliko pouzdanja, što god možemo reći, bit će samo grebanje ispod površine u odnosu na ono što će se događati uistinu na samom kongresu. Sada trebate ući na web sajt, stisnuti registriraj se. Silu koju mi osjećamo u vezi s kongresom ćete odmah osjetiti samim klikom. Imate li ikakvih dvojbi? Otvorili smo jednu zakladu financijsku za studente. Pišite što trebate. Treba li vam, nedostaje li vam za doći do kongresa, za kongres? Ne budite stidljivi. Nemojte se ustručavati. Imamo pomoć prijatelja. Prema prijateljima, tko želi doći na kongres, a ne može iz financijskih razloga, evo, mi mu oduzimamo zapravo taj izgovor. Dakle, registrirajte se, nemojte izbjegavati registraciju zbog financijskih razloga. Mnogi ljudi u Europi imaju velikih financijskih problema. Želimo biti zajedno i to nema nikakve veze sa bilo čim na ovom svijetu. Pružit ćemo svu pomoć koju možemo. Svi jedva čekaju kongres.
that one and the next the one. Other one. Yes, that's this it. And another one, and mm-hmm. then we will meet everyone there. Još su nam dvije lekcije ostale i sve ćemo vas srdačno dočekati. Evo kaže Maša je ispekla kolač. Svi su presretni s Mašinim kolačem. Na njemu piše Verona. I na ovim valovima entuzijazma želim vam reći da čujem za mnoge grupe koji su odlučili uzeti autobuse na putu do Verone. Mala ptičica mi je rekla da bugarski prijatelji, prijatelji iz Bugarske i Njemci, Litvanci, zato svi našim studentima, prijatelji veterani organiziraju se u autobusima, čak i grupa iz Beča. Upravo su zakupili vagon u vlaku i više od 30 ljudi ide u jednom velikom vagonu koji su uzeli za sebe i imaju čitav dan silnu pripremu i čitav mali svoj kongres uoči kongresa. Dakle, imamo prijatelje koji se organiziraju kako doći, možete uštedjeti još dodatnog novca i čitav usput možete to iskoristiti za biti u duhovnom stanju. Dakle, iz Bugarske, iz Litvanije, iz Beča, gdje god da ste, pišite nam da vam možemo prenijeti kontakte, da se možete pridružiti tim prijateljima i mnogo jeftinije i ugodnije doći do Verone. Sada gledamo Ravov isječak. למה שעליון יזקק לתחתון? זה צריך להיות הפוך. למה? למה אתה חושב כך? הבורא שברא את הנבראים, הוא ברא כדי להיטיב לנבראים. שלא יברא ולא ייטיב. אלא מטבע הטוב להיטיב, ולכן ברא אותם, אתה יכול להגיד ההפך. ברא אותם. ספריצ'וואם עושה נעימם... איבו גא. טון. מצד השני. Dakle, nedostatak višega stvoritelj želi dati. Ali u svakom slučaju to u meni stvara osjećaj dvojnosti u stvoritelje. I ovo loše je davanje. To je točno. Svatko ko krivi na osnovu svojih vlastitih nedostataka. Stvoritelj daje. Ali u tom slučaju ne može biti stvorenog bića. Ne može ništa postojati bez nedostatka, ali taj nedostatak treba ispravak i svi ti nedostaci koje osjećamo među sobom do kraja korekcije su i veoma veliki. Mi toliko želimo da smo zajedno i kad smo zajedno nema više tog nedostatka. To je kao da se najedem i to je to, ne mogu više jesti. Zbog toga pripremamo takvu kli koja nikada ne nestaje. Upravo suprotno, trebamo sve veću i veću veći nedostatak i time prizivamo sve veću i veću ispunjenosti. To je zbog velike zbog cijenjenja te visine koju postižemo.
Dobro. Nadam se da su prevoditelji preveli ovaj isječak. Eto, sjetili su se na pola da bi trebali. Rav je govorio o posebnoj stvari u našem tjelesnom korporealnom životu. Ako imamo nedostatak, čim ispunimo, čim primimo ispunjenje u taj nedostatak, nestaje jedno i drugo. Ali u duhovnom taj i nedostatak i ispunjenje napreduje, postaje sve veće i veće, sve snažnije i snažnije. A pitali su ga, što, stvoritelj ima nedostatak? Da li ćemo, da mi stvoritelju trebamo dati zadovoljstvo, kako to da stvoritelj ima nedostataka, a zapravo to ima veze sa našim člankom. Esencija mudrosti kabale i njezina svrha. I pogledajmo što smo do sad učili u ovom članku. Prije svega, kad Baal HaSulam govori o religiji, misli na kabalu. A sve ostale religije koje poznajemo na svijetu, mislim sve religije koje poznajemo na svijetu, Baal HaSulam naziva dat, znanje. This mechanism which is called Kabbalah, this means is working on the basis of the taj mehanizam koji se naziva Kabbala djeluje na temelju jednakosti između mene i stvoritelja. I uvijek to mjerim, uvijek to uspoređujem. I to pripada isključivo razini Adama, razini čovjeka. Onima koji imaju točku u srcu, koji imaju potencijal za razvoj u ljudsko biće u punom smislu. Dakle, ko može se baviti mudrošću kabale? Samo oni koji imaju tendenciju otkriti stvoritelja. Ako govorimo o odnosu između stvorenja i stvoritelja ili nas i stvoritelja, prvo što nas Baal HaSulam poučava je da je stvoritelj apsolutno dobro, što znači prvo da ne postoji ništa osim njega, da sve dolazi od njega, sve se vraća k njemu i sve što ima veze s tim, a to je velika stvar u mudrosti kabale, ne postoji ništa osim njega. A druga stvar je da je on apsolutno dobro. On čini samo dobro. Njegova tendencija je činiti dobro stvorenju. I sada imamo to veliko pitanje, zbog čega se mi ne osjećamo? Zbog čega ne osjećamo to dobro kojem on... I to je zbog naše volje za primanjem. Još jedan temeljni koncept je providnost, božanska providnost, koja ima cilj. Koja je orijentirana prema svrsi. I ono što je najinteresantnije za nas, ono što Baal HaSulam priča, mi ne osjećamo dobro stvoritelje jer ne vidimo svrhu, ne vidimo cjelovitu sliku. Ako bismo vidjeli cjelovitu sliku, razumjeli bismo, osjetili
osjetiti, osjetili bismo i razumjeli kako je stvoritelj zapravo dobar, ali s obzirom da nam manjka to razumijevanje svrhe te svrhovite providnosti stvoriteljeve. As much as it's purposeful, it's also obligating the entire creation to reach to the goal. It's not... A providnost, osim što je svrhovita, obvezuje stvorenje prema cilju. Pripremljena su kao dva puta. Put Tore i put patnje. Students, for example, start to ask what providence is. We just said this word for the first time, maybe we should explain what that is. Yes. Studenti pitaju što je to providnost. Viša providnost je sam sustav zakona uzroka i posljedica svih rešimot. To je sustav između Ein Sof i konačne faze, gdje mi dosežemo stvoritelja i obavljamo konačan ispravak. Tora objašnjava načine kako svjetlost oblikuje posudu da bude spremna za svoj zadatak. No, kako bi dopustio slobodu izbora i stvorio autonomno stvorenje koje može biti potpuno poput stvoritelja, ostavlja se dva puta, put Tore, put svjetlosti, put dobra i put patnje. Čitav svoj život zapravo razvijali smo se na putu patnje, gdje se ne možemo ispuniti, idemo dalje i uglavnom bezglavo tražimo. Kabalisti nam pomažu doseći konačan ispravak na najbrži, najugodniji, najbezbolniji način. I sad ćemo čitati. Prisjetimo se što je namjere. Dakle, što je namjera? Pokušavamo postići višu svjetlost i zajednički u ovom trudu otkriti stvoritelja. Sada ćemo pročitati esenciju religije, odnosno kabale. Je samo sekundu. Our sages say, why should the creator mind whether one slays at the throat or at the back of the neck? After Naši mudri kažu, zašto bi stvoritelj mario da li ga neko kolje na mjestu grkljana ili sa stražnog dijela vrata? Na posljedku, mitzvot su dani jedino da pročiste ljude. To čišćenje je objašnjeno u Matan Torah, ali ovdje bih volio pojasniti esenciju tog razvoja koja se stječe kroz Toru i Mitzvot. Ajdemo, kaže Lior, pričati o Tori i Mitzvot. Maša je dobro napomenula kako bi bilo dobro da pojasnimo sve pojmove. Napokon, naravno, ako prvi put čujete termin pa nemate razumijevanje za toga, Maša govori da bi trebali prihvatiti te smjernice i primjer kako bi ubili životinju da bi bili košer, i Maša objašnjava, to bilo pitanje da nije važno kako to učiniš. Nije bitno što činiš u životu kako bi ispunio stvoritelja, već je stvar u namjeri za toga. Ali Jor kaže, kratko da kažemo što stvoritelj zapravo želi od nas, da ispravimo srce svoje, da ispravimo
namjeru iza svega što činimo. Ali ono što želimo ukazati, možda smo pričali u prvom semestru o tome, kaže Lior, da se ne ponavljamo, što je Tora i što su mitzvot? Tora u Kabali, odnosno Tora u Kabali, znači svjetlo koje mijenja, koje reformira. To su slične riječi. Ora, or, svjetlo, i Tora kao koncept je svjetlo kojeg mijenja. Tako da i leksikografski u hebrejskom su slične. Studij poradi prizivanja svjetla kojeg nas mijenja. To je jedino što znači učiti Toru prema mudrosti Kabale. Mitzvot su zapravo sva djela, sve akcije koje činimo sa ciljem kako bi sve akcije ispravili, kako bi ispravili želju za primanjem. Želja za primanjem je dijeljena na mnogo manjih dijela kako bismo je mogli ispraviti u mogućem rješenju, mogućem nastupu. Ako pogledamo crtež, stvoritelj je napravio želju za primanjem, podijelio ju je na mnogo manjih dijela, 613 sveukupnih dijelova. Na hebrejskom kaže Lior da nije ni bitno, ni sam broj, i već koncept je ono što je bitno. Jedna želja koja je podijeljena na višestruke dijelove i svaki dio korigiramo jedan iza drugog, te svaka korekcija se naziva mitzva. Na taj način funkcionira. Možda želim nadodati, Tora ili svjetlo koje mijenja je sve prisutno, uvijek prisutno. Samo što ne osjećamo isto svjetlo. Kao što smo rekli, prije nemamo ispravnu želju koja može prizvati to svjetlo, koja može biti prikladna da svjetlo dođe. To je želja prikladna da prizove svjetlo korekcije. I to svjetlo funkcionira na način da se manifestira kao svjetlo ispunjenja u želji. Jer ako nemam želju, ne mogu ništa ni primiti. Zato nema studija Tore kako bi na silu privukao svjetlo, ukoliko ne postoji želja. I kako to mogu učiniti? To ono što kabalisti govore, da su mitzvoti, zapovjedi, koje su napisane u Tori, služe za pročišćenje želje. Što to znači? To znači da daju drugu dimenziju, drugi smjer svake želje koju imamo. I samim time svaka akcija koju činim poradi želje za ljubavi prijatelja, za davanjem, sve te želje sumiramo da bi razvio potrebu. To je mitzva. 613 zapovjedi kako bi ispravili sebe i kako bi želja naša postala u jednakosti forme, jednaka stvoritelju, jeste poradi prizivanja svjetla. Student iz Europe, kaže Maša, nakon svih lekcija, bilo bi lijepo da nam kažete ime, pošto nije nam napisao ime, i kaže Maša, nije to John vjerovatno koji sakriva svoje ime, da ne pišemo o njemu više. Student iz Europe pita, što je jednako bitno za razjasniti, da li je Tora knjiga ili što god da pričate o tome da je. Dva pitanja spojena zajedno, kaže Lior. Šale se prijateljem.
I heard Ralph say that there were 620. Druga konstatacija kaže, okay. Čuli smo da je Ralph pričao da 620 želja počinje. Ajmo po prvim pitanjem početi kako je ovo. Da je to rak knjiga. All the definitions that the Kabbalists are sve akcije koje kabalisti podučavaju nas imaju potpuno drugačije značenje od onoga što mi poimamo od korporalnog života. Moramo učiti zapravo novi vokabular, nove riječi, nove definicije. Generalno gledajući, određeno specifično prema ovom pitanju, Tora nije knjiga, Tora je svjetlo koje mijenja. To je bitno razlučiti definicije, zato što ćemo čitati mnogo o definicijama Agdarot na hebrejskom, u člancima Bala Sulama, bitno razlučiti i razumjeti onome o čemu pričaju kabalisti. Jednako tako, ako mogu dati primjer što će nam dati naputak, ako ste vidjeli miksetu za glazbu sa mnogo linija i svjetlećih diodica, ako imate sposobnost razumijevanja te materije, kao da ste učili nešto na glazbenoj akademiji, bilo što, od tih malih, iz malih sitnica zapravo potiče glazba. Mozart, Beethoven, sve što je potrebno da bismo čuli. A drugi koji će vidjeti neće ništa posebno primijetiti. Jednako tako kabalisti relacije i osjećaje stavljaju u jezik koji mi u ovom svijetu, u ovoj percepciji stvarnosti vidimo kao što smo navikli zapravo. Percepcija stvarnosti koja se bazira na primanjem, razlučivanjem. Jednako tako, Rav Lightman je pričao o 7 posebnih korekcija koje se zovu mitzvot velikoga. To su korekcije koje činimo u zadnjim fazama, generalne korekcije. Kabalisti, student pita, kada kabalisti kažu da učimo Toru, da li to znači studirati svjetlo, ako je već definicija Tore svjetlo koje mijenja? Kaže li da to znači prizvati svjetlo, ne studirati svjetlo? Studiranje Tore znači prizivanje svjetla, kaže Maša. Da, Lior kaže privlačenje svjetla kako bih ispravio svoju želju. U prvom semestru možete gledati lekciju broj 4, ako se ne varam, gdje je tema bila svrha studiranja o namjeri, kako bi ušli u tekst i gdje Bala Sulam govori kako bi trebali ispravno studirati mudrost Kabale. A to je aktiviranjem točke u srcu, jel? Hajdemo nastaviti. Imajte na umu da je to prepoznavanje zla u nama. Ta angažiranost u mitzvot može polagano i postepeno očistiti one koji su uranjeni u njih. Mjerilo prema kojem mjerimo stupnjeve pročišćavanja je mjera prepoznavanja zla u nama. Sada imamo novi koncept, to je prepoznavanje zla u nama, što će Bala Sulam često koristiti u daljnim tekstovima. Da formiramo formulu, da postoji nešto što se zove pročišćenje. Pročišćenje želje. Pročišćivanjem želje, želja za primanjem koja je pod utjecajem svjetla, postignut ćemo svrhu stvaranja. Što znači da ćemo pročistiti našu želju i doseći svrhu stvaranja u toj mjeri
u kojoj ćemo prepoznati zlo u nama. Znači moramo prepoznati zlo kako bi mogli pročistiti isto zlo i time postići svrhu stvaranja. To je velika stvar i moramo razumjeti što znači prepoznati zlo u nama. Zaista velik i važan koncept u studiju Kabale i pričat ćemo o tome češće kasnije u studiju. Kaže Moše, ok, trebamo se pročistiti, trebamo postići svrhu stvaranja, ajde, dajte mi to, pogurajte me prema svrci stvaranja. Povisimo više svjetla. A ono što Bala Sulam kaže je jednostavno, ako prepoznaš ego unutar sebe, ako prepoznaš da je to zlo, da je to ego, to je to, ne trebaš ništa više, zato što želja za primanjem je već omekšana, kao da je programirana sve što možeš zamisliti da je loše za tebe, tipa pušenje može biti najljepša stvar istovremeno. Zato ćeš pobjeći ako osjećaš da je nešto usmjereno protiv želje za primanjem. Zato što zatvara važnost i suštinu stvari koje percipiramo. To je uloga želje za primanjem. Bala Sulam kaže da mudrost Kabale jeste sredstvo za prepoznavanjem zla u sebi i time medij preko kojeg primamo svjetlo. Mitzvot, zapovjedi, pročišćava, što to znači, na koji način funkcionira, gdje se to dešava? To je pitanje studenta bilo. Pričali smo nanovo o važnosti okoline i grupe kao takve i radom unutar grupe. I govorimo uvijek nanovo da je grupa laboratorij gdje se svi eksperimenti koji mi zajedno činimo se manifestiraju u mudrosti Kabale. Jako je bitno imati važnost grupe i percepciju o funkciji grupe jer ne mogu suprotno pristupiti tekstu i knjigama. Sve što otkrijemo u mudrosti i što ćemo otkriti u mudrosti u buduće se dešava unutar grupe. Otkrivenje zla koje će se dogoditi će se dogoditi unutar grupe, jednako tako. Ponovno govorimo o grupi iz ove perspektive. Ako razmišljamo o našem prethodnom kongresu, zaista je nešto posebno, moćno, zato što ćemo početi kako radimo unutar grupe i kako otkrivamo sve događaje koje nam kabalisti pišu i govore. Evo, Moše kaže, sad ću nacrtati nešto, da nacrtamo formulu. Gdje možemo raditi kako bi otkrili svo to zlo unutar grupe, kao što je nacrtano, sa namjerom i spremnošću da se ujedinimo u grupe i studiramo istovremeno mudrost Kabale. I imamo učitelja koji nas usmjerava u pravom smjeru i njega zovemo Rab, što je sa hebrejskog prijevod učitelja. Svjetlo utječe na grupu i mitzvot, zapovjedi se odigravaju u grupi sa tekstovima kabalista i vođeni sa strane učitelja koje na način da počnemo prepoznavati zlo između nas. To je formula o kojoj Bala Sulam govori.
kao što ćemo nastaviti na kongresu, kaže Moše, da zaključimo, Bala Sulam govori o otkrivenju zla i sad će nam u detaljnijoj mjeri prikazati što je zapravo to zlo, pa da nastavimo sa tekstom. Čovjek je prirodno spreman odbaciti i iskorijeniti svako zlo iz sebe. Svi ljudi su u tome isti. Razlika između jedne osobe i druge je jedna u prepoznavanju zla. Razvijena osoba u sebi prepoznaje veću količinu zla. I stoga u većoj mjeri odbacuje i odvaja zlo iznutra. Nerazvijena osoba u sebi osjeća samo malu količinu zla, pa će stoga odbaciti samo malu količinu zla. Kao rezultat, ostavlja svoju nečistoću unutra jer ne prepoznaje istu kao nečistoću. Hajdemo stati tu, kaže Lior. Hajdemo za početak ponoviti koncept i riječi Bala Sulama koji nas uči ovdje. Što više stvorenje se razvija, sve više će otkriti zlo kao takvo. Vjerovno neki od vas prijatelji misle da nešto dobro se dešava ovdje, sad jednom govorimo o zlu, što se tu dešava, dosta je kontradiktorno na prvu, kada čovjek čuje, ali tijekom lekcije ćemo objasniti čitavu problematiku, ali otkrivanje zla u nama je zapravo to što nas dovodi da otkrijemo dobro. Dosta je teško razabrati, a kamo li objasniti taj koncept, ali pokušat ću, kaže Lior. Ono što je posebno u mudrosti Kabale je to da ništa u ovom svijetu se ne ostavlja kao redundantno, kao nepotrebno. Ono što mi smatramo da jeste loše, na posljedku postaje dobro. Zato što to loše, ono nas je dovelo da otkrijemo dobro. I daje nam potrebu i želju prema dobrom. Ne znam, Lior kaže, daj Moše leti malo, pomogni mi. Jako je bitno. Ne želim da se prijatelji osjećaju sad da ulazimo u nekakve vode koje su tabu svojevrsni. A kaže Moše, ne, to je dosta prirodno. Kao ja imam primjer sa svojim djetetom koji ima nešto više od 3 godine i sada počinje adolescencija nakon 2 godine, 3. života i plaće, vrišti, zahtjeva, svašta nešto. I onako vidi nešto na stolu i samo pokupi ono što vidi i uzme se i smije se i uopće se ne pita. I sad zamisli da čovjek od 40 godina isto tako se postupa prema tim stvarima kao dijete. Ne znam što bi mu činio, kaže Moše. Ali bitno je shvatiti da moje dijete nije toliko razvijeno. Ok, moramo biti fleksibilni prema tome. Ne možemo suditi ga za nešto što nema mogućnost razabrati u mjeri kojoj razvijena osoba može. Možeš zamisliti da 6-godišnjak, 4-godišnjak da dobije optužbu za nešto što je ukrao, pa mislim to bi bilo smiješno, ali ako ima 15 godina, 20 godina, tada mora odrasla osoba prema tome što je učinio. Tako da je to samo posljedica razvoja. Moramo razumjeti definiciju zla da nije jednaka u našem svijetu.
da ćemo mi patiti u zlo i da ne mogu podnest to zlo, da ću otići i pokušati nešto drugo. Ne u tom konceptu. U mudrosti Kabale to je suština puta patnje puta svjetlo. Ne moram proći sve te patnje i ignorirati sve kabaliste i tekstove i ne znam, da ću pisati sam sve od sebe, da ću započinjati sve samo od sebe. Ne trebam to tako činiti. Mudrost Kabale definira sve mogućnostima, kako se sve odvija u instanci. Ne u smislu da bi ulazio u stvari, da bi morao dolaziti u korporalna stanja i iskušavati zlo da bi ga razumio. Mnogi studenti imaju problema sa razumijevanjem toga. Prepoznavanje zla ne mora značiti da ćete se osjećati loše. Govorimo samo o odnosu stvorenja sa stvoriteljem. Što ste više u tom odnosu sa stvoriteljem prepoznajete, sve više malih detalja. Sjećam se kad sam ja bila mlada majka, tad ne poznajete mnoge stvari, ne prepoznajete osjećaje djeteta, zbunjeni ste. I što više se razvijate u odnosu sa djetetom, možete sve više detalja prepoznati, reagirati itd. Dakle, prepoznajem zlo u sebi znači da donosi zlo našoj vezi. I to razumijevate i između vas i stvoritelja i vas i prijatelja. I jer želite tu povezanost toliko jako, ona se otkriva kao loša. Dakle, kao da vam se pokazuje, kao da vam se definira što je točno tu što nedostaje. Zatvorite me ako hoćete. Mogao bih reći sljedeće. To je kao ako ste u grupi, na kongresu, nakon toga u grupi, počinjete shvaćati da s tim prijateljima, samo s tim prijateljima možete postići stvoritelja, postići svrhu života. I počinjete raditi s njima, želite stvoriti određene odnose. I svejedno, s jedne strane ne razumijete zašto se sve događa, kako se događa i onda dođe onaj trenutak eureka. Na jednom vidite, sa sljedeće razine vidite kako ste se i uz kojim motivima zapravo odnosili do sada. S jedne strane vidite da ste sve pogrešno učinili jer je sve bilo egoistično koliko god ste mislili da je u dobroj namjeri. I sad ste toliko sretni što ste otkrili to i odmah skačete na sljedeću razinu. Toliko ste zahvalni zapravo što ste to otkrili, jer to doista za čovjeka unutarnji svijet doživljava kao jedno najznačajnije otkriće, iskustvo. I vi želite samo da se ta stanja ubrzavaju. Imamo pitanje od John iz Ujedinjenog Kraljevstva. Dakle, kakva je razlika između mojih prijatelja života ili bilo koje osobe s ulice i prijatelja u Kabali? Evo, sad se pokušavaju Lior i Moše dogovoriti. Tko će prigovoriti o ljudima s ulice, ako...
sa prijateljima iz kabale. Govorit ćemo kao u radionici. Kada mrzim nekoga sa ulice, mrzim zato što sam ljubomoran, zavidan, uzeo mi je nešto, uvrijedio mi je ego, a ja sam unutar ega i želim racionalizirati stvari. Ego je ozlijeđen, ali on je bogatiji, moćniji, snažniji, neću ništa učiniti ili mogu ga zgromiti, ali eto, neću jer sam super dobar. I to je značajno različito u odnosu kada sa prijateljima otkrivamo stvoritelja, on se nalazi među nama. Sve što otkrivamo, dobro, loše, sve što otkrivamo je usmjereno u tom preciznom smjeru. U konačnici nam pomaže otkriti stvoritelja, jer to je ono što želimo učiniti. Yeah, we need to understand the concept of the group. What's so special in this group? I što je toliko posebno u ovoj grupi? Ako želimo otkriti stvoritelja, raditi s prijateljima, provjeriti svoje namjere s drugim ljudima, moramo, mislim da je očito, moramo to učiniti sa drugim prijateljima koji imaju istu želju kao i mi. We need the importance of the goal. If we need the importance of the creator, we can get it only from friends that are walking in the same path as we do. Dakle, možemo govoriti samo o ljudima. Check our intention to work with the friends to like this laboratory that we talked about, yeah? We want to check what is my intention according to... Grupa i kongres je kao laboratorij. Mogu provjeriti sa prijateljima koji igraju istu igru kao mi. Tražili su riječ. Možemo se smatrati veoma sretnim jer čim pronađemo mudrost kabale, pronašli smo i prijatelje koji žele studirati zajedno s nama. Trebaju nam prijatelji za to, treba nam okolina koju moramo izgraditi, ne možemo drugačije. Pitanje... Aha, John se zahvaljuje na objašnjenju. Svima se zahvaljuje. Pročitajmo kako Bahá'u'lláh objašnjava. Dakle, kako bi izbjegli zamaranje čitatelja, pojasnit ćemo općenito značenje dobra i zla. Kao što je objašnjeno u Matan Torah, zlo općenito nije ništa drugo nego samoljublje, zvano egoizam, jer je suprotno po formi od stvoritelja, koji nema ni malo volje za primanjem za sebe, nego jedino za davanjem. Evo, Sheila recimo uvijek postavlja pitanje nekoliko sekunde prije nego li je odgovoreno na njega. Dakle, pitala je što je zlo. I moramo razjasniti ovu točku, jako je važno.
što je zlo? Ako ukradem od nekoga, je li to zlo? Ako želim nekome učiniti nešto nažao, je li samo to zlo? Što je zlo? Bahasulam ovdje piše da je zlo namjera za primanjem u svoju korist. Dakle, izravnije, kako bismo mogli percipirati koncept zla. Zlo je sve što me udaljava od stvoritelja. To je zlo. To je vrlo delikatno razmatranje, ali vrlo je važno da to počnemo osjećati. Zlo je samo ono što me udaljava od stvoritelja. Dobro? To je moja loša namjera, namjera da primim. Moja namjera prema prijateljima. Sve što studiramo i stvoritelj se otkriva u ispravnoj vezi među nama. Dakle, sve što neispravno radimo unutar te veze, kabalisti nazivaju zlom. Dakle, ako želite otkriti zlo, morate razumjeti što to znači. Stvoritelj je apsolutno dobro. Mi ne osjećamo to dobro jer je nešto unutar nas što nam ne dozvoljava da osjećamo to dobro. Ako to ostane u nama, nećemo otkriti dobro koje nam stvoritelj želi dati. Mi moramo otkriti što je to što nas to u tome spriječava, što nam ne da da se povežemo sa stvoriteljem. I kabalisti kažu to je upravo ono što nas ometa, što je zlo. I čim to razumijemo jednom i osjetimo, to nestaje. Pogledat ćete u to i to će nestati kao hrpa kostiju. Nešto tako. Dakle, čitav proces je, kao što je Moše prethodno objasnio, nešto što se događa unutar naših misli, namjera, želja. Ne moramo otkrivati ništa izvan sebe. Jedina loša stvar, jedino loše koje nas udaljava od stvoritelja je naša pogrešna namjera. I čim vidim da moja volja za primanjem odbija to, već sam zapravo otkrio mjesto prekida. Ako nemam bore, stvoritelja, ako nedostaje stvoritelj, kao na ulici, nemam otkrivenje zla. Bahasulam zapravo kaže nešto jako revolucionarno, šokantno, ekstremno. Ne postoji zlo u tebi. Čini što god hoćeš. To nije zlo. Zlo je prema našoj moralnim načelima, shvaćanjama, uvriježenim etičkim pravilima i tako dalje. Ali, mislim, s druge strane, ako dajem nešto nekome fizički, nekome ko je jadan, kao ja nemam namjeru to primiti za sebe. To jednostavno nije istina. Naravno da to činim zbog sebe jer se ja dobro osjećam. I ako imam stvoritelja, ako imam bore, svojstvo davanja i otkrivam to unutar grupe, trebam tamo rava koji će me usmjeravati, imam i knjige, tada sve što otkrivam, što je nasuprot toj povezanosti, se naziva zlo. I samo to mogu mjeriti svoje otkrivenje zla
tek kad krenem prema davanju. I sve ono što me spriječava, zapravo to je to. Što je moja mjera dobroga? Nemam je. Unutar ega, dobro i zlo je zapravo sve isto sa duhovnog stajališta. Pitanje je, prije nego što Maša postavi pitanje, Balhasulam kaže da je ego toliko suprotan od stvoritelja. Svi ga zapravo mrzimo. Svi mrzimo egoistične tipove i svi želimo biti dobri, doživljeni tako i tako dalje. I zašto onda ne bježimo od tog zla? Ali ostavimo to pitanje za kasnije. Mašo? Svake sekunde imamo po neko pitanje. Naviknuti smo mjeriti zlo prema nekoj knjizi, zakona, religijskoj knjizi. Nick, for example, from London is asking, how can a person feel when they are being distanced from the creator? And why does the creator do this? Dakle, zašto stvoritelj to rade? Zašto sebe udaljava od nas? Kao posljedica ovog zla. Ako ne postoji zlo i ako ljudi ne čine zlo, što je grijeh? Grijeh prema Kabali je svaka akcija koju činim a udaljava me od stvoritelja. To je grijeh. Opet, to je delikatan koncept. Vrlo je važno naučiti to, čitati puno o tome, početi raditi s tim. Balhasulam objašnjava u posljednjem dijelu članka kojeg nećemo čitati danas, ali možda možda i vi ljudi uzmite članak i sami pročitajte. Objašnjava da ljudi obično griješe pa misle da je mudrost Kabale nekakva metoda moralnosti. No, nanovo, mudrost Kabale usmjerena je isključivo prema povezanosti osobe sa stvoriteljem. Mislim da možemo razumjeti da ako bismo ispravili ovaj problem, našu namjeru, sve u našem životu bilo bi dobro. Ako bi imali ispravnu namjeru, činili bi ispravne stvari. Dok god nemamo ispravnu namjeru, sve što činimo u konačnici donosi zlo našem svijetu. Vrlo je važan to koncept. Balhasulam kaže da je svrha mudrosti Kabale u konačnici otkriti zlo u osobi. Zašto? Zato što je to ono što nam dopušta otkriti stvoritelja, otkriti svo dobro koje nas očekuje. Nastavimo čitati. Kada želimo prijeći na sljedeći dio lekcije za 15 minuta. Dakle, kao što smo objasnili u Matantora, zadovoljstvo i uzvišenost se mjere prema jednakosti forme sa tvorcem. Patnja i netolerancija se mjere prema nejednakosti forme sa tvorcem. Egoizam je odvratan i boli nas, jer je njegova forma suprotna od tvorca.
A mi pitamo, ako je to toliko gnjusno i bolno, zašto ne bježimo od njega? Prema davanju i dobrome. Ali, Balhasulam nastavlja, ali ta gnjusnost nije podijeljena jednako među svim dušama, nego je dana u različitim mjerama. Gruba, nerazvijena osoba ne smatra egoizam lošom kvalitetom i otvoreno ga pokazuje, bez srama i uzdržavanja. Da, to je prvi tip. Krade i ubija gdje god stigne usred bijela dana. Sljedeća razina, malo razvijenija osoba, malo više osjeća svoj ego kao nešto loše i barem se srami javno ga pokazati da javno krade i ubija. Ali u tajnosti ipak čine svoja nedjela. To smo svi mi. Još razvijeniji, to je treća razina, uistinu osjećaju egoizam kao odvratan, sve do ga više ne mogu tolerirati iznutra i potpuno ga odbacuju. Onoliko koliko ga osjećaju, sve dok više ne mogu i ne žele uživati u patnji drugih. Tada se u njima pojavljuju iskre ljubavi prema drugima, altruizam, što je opća kvaliteta dobrote. To se također razvija postupno. Prvo se razvija ljubav i želja za davanjem svojoj obitelji i rodbini. Kao što kaže stih, ti ne skrivaj se od svog vlastitog mesa, tijela. U daljem razvoju kvaliteta davanja se širi na sve ljude oko čovjeka, bilo na sugrađane ili naciju, i tako se nadodaje sve dok se na posljedku ne razvije u ljubav prema čitavom čovječanstvu. Što je razlika, koja je razlika u prepoznavanju zla u našem svijetu, korporalnom svijetu, i prepoznavanje zla koje imamo u mudrosti Kabale? Vidimo kako u našem svijetu ljudi razvijaju prepoznavanje zla, čine dobrotu, sve, cijelu dobrotu, cijeli razvoj u ovom svijetu je rezultat prepoznavanja zla, kaže Lior. Kao čovjek dosegne točku kada se osjeća loše i napravi korak prema tom napretku. Tako da vidimo, nije tipa za primjer dobro porobljivati ljude i da napravimo korak dalje. Tako kroz čitavu povijest smo se razvijali na istom konceptu. Ne govorimo sad o robovima, robovlasništvu, već radimo, ne znam, visoko sofisticirane tvornice, tehnologija kao takva i ostala. Jednaka stvar. Vidimo lijepe stvari, kultura, sustavi, potporni, raznorazni. Razlika je u sistemu, razlika u tome što u našem svijetu činimo nešto lijepo zato što se bojimo unutar svog ega da će se nešto dogoditi nama, nešto loše, ako ne postupimo kao što drugi očekuju od nas. Kao što vidimo oni koji pate i svi koji osjećaju nekakva suosjećanja prema njima, je samo poticaj ega da ne bude odbačen zapravo. Kao sa djecom i učiteljem koji imaju velik autoritet prema djeci. Tako da djeca pretvaraju se pred učiteljem jako mirna, učitelj okrene leđa, čitav urnibes nastane. Stvar je samo rad, mehanizam unutar ega. Sve te čitavi edukacijski procesi, mogućnosti da napredujemo ka davanju zla, u našem radu se manifestira u grupi. Lior kaže, postoji jedna velika razlika u prepoznavanju zla unutar ovog svijeta i unutar studiju Kabale. U našem svijetu, evo, Lior će nacrtati za nas.
English way. Na engleski način, što god trebalo značiti. U progres, odnosno napredovanje u našem svijetu moralnih sustava, napredovanje moralnih sustava, ajmo to tako reći. Nalazimo se na početnoj točki i to nas gura na sljedeći korak. Svi naši zaključci, situacije koje činimo, koje mi doživljavamo u ovom svijetu, postajemo kao rezultat toga svega, postajemo mudri i kako se možemo povući iz situacije gdje ne osjećamo se ugodno, u situaciji gdje osjećamo ugodu. U duhovnosti se dešava na potpuno drugačiji način. U duhovnosti imamo s jedne strane dobrotu, što je stvoritelj, i sve što otkrivamo mjerimo prema stvoritelju. Uvijek se usmjeravamo prema toj točki stvoritelja. I sve što se otkriva, otkriva se nasuprot te točke. I još jedan bitan i važan koncept, evo li sugeriram Mojsiju da bi trebali početi razgovarati o tome, to je pitanje što da radim, da kopam unutar sebe i da istražim ono što je negativno u meni na takav način da pristupim. Kabalisti kažu ne, nemojte pristupati na taj način, nemojte kopati unutar sebe i tražiti zlo. Hajdemo na drugi način, kažem može. Evo na našem, kao što si ti nacrtao, Lior. Osoba stoji, se nalazi na početku. Osoba započinje svoj put. Sada ćemo povući dvije linije. Na početku puta ništa ne prepoznajem unutar sebe kao zlo. Let's do it. These are the amount of light that I'm drawing. Okay, that is arriving. Strelice označene zelenom bojom predstavljaju svjetlo koje privlačimo tijekom puta. I istovremeno na tom putu proporcionalno otkrivamo zlo u mjeri u kojoj napredujemo na putu. Dok ne razotkrijemo čitavu posudu, čitavu želju, samoljublja. Samoljublja u smislu ega. Na početku puta, kao što vidite što je prikazano na dijagramu, ne vidimo nikakvu količinu zla. Kao što prikazano s srednjom linijom što napredujemo unutar grupe, otkrivamo količinu zla u toj mjeri. Kada dođemo na studij i kada razmislimo o tome svemu što sam postigao, na taj način korigiramo otkriveno zlo. Što više napredujem, istovremeno otkrivam novu količinu zla, samoljublja i jednako tako sposobnost da budem bolji, da se ispravim. Ali kako se to manifestira, što omogućava taj čitavi mehanizam? I to je jako bitno, a to je put, usmjerenje, ne put, usmjerenje. Zapisat ćemo ga kao dobro. Ne zanima me tijekom puta donji dio dijagrama. Ne zanima me skrutinizacija, razabiranje svog zla, tako da ga razčlanjujem, obrazlažem. Uopće ne želim znati što se dešava tamo i što se nalazi u tim posudama. Zato što je moje usmjerenje, moja težnja, moja namjera je prema dobrom. I stvoritelj vidi tako, što više sam usmjeren prema svjetlu, svjetlo otkriva novi sloj
novu percepciju, tako reći, nasuprot percepcije zla koje otkrivamo. Na taj način sve što otkrivamo u negativnom kontekstu je materija koja se uzdiže i ispravlja. Naša namjera, sloboda izbora, veza, svaka akcija samog dijela mora biti opravdana da je došla sa stvoriteljove strane i da je na meni da napravim korekciju prema tome. Ispričavam se. Na tom, taj dio ne želim dotaknuti. Kao što Bala Sulam kaže kada govori o lijevoj liniji, kada ulazi u ego i skrutinizira egoističnu prirodu, 30 minuta dnevno je dozvoljeno, kao što Bala Sulam kaže, za skrutiniziranje zla. Desna strana je 23 sata i 30 minuta, odnosno čitavo vrijeme moram gurati na desnu stranu prema vezi, prema povezanosti između prijatelja, prema ljubavi prijatelja. Tako da sada trenutačno ne idemo u te kalkulacije, već svjetlo, ako treba biti otkriveno, bit će. To nije moj posao, ja ne idem u te skrutinizacije. Potpuno suprotno od onoga što imamo u razumu ovoga svijeta. Ajde, pokušat ću, kaže Maša. Dobra pitanja postavljate danas. John, kako prepoznati zlo, da je to ispravno zlo, da nije nešto što fantaziram, što zamišljam? Uvijek kažem Johnu, kaže Maša, da trebaš doći na kongres, tamo su prijatelji. I bit će kraj tvoje imaginacije, tvojeg zamišljanja. Dobro, kaže Maša. Drugo pitanje. Evo, kaže Maša, ovo ćemo još duže i još kraće odgovoriti. Zapravo je više pitanja u jednom, ali ovo se slaže s time, pošto on vodi takva pitanja. John iz Britanije kad pita, da li ljudi trebaju prepoznati zlu inklinaciju? Ako 10% ljudi je na svijetu altruistično, gdje oni manifestiraju svoje prepoznavanje zla? I kako ljudi mogu naučiti da mrze to zlo? Sve se odnosi na tu zlu inklinaciju, loš dio o kojem govorimo. Što je sa 10% altruističnih ljudi na svijetu? Dobro pitanje koje se moramo pitati je zapravo ne mi, već ja, što bi ja trebao razotkriti. Što god se dešava zapravo svakom unutar njega ponaosob. Da, uvijek. Ako smo zainteresirani što se dešava drugim ljudima kao da smo altruisti, kabalisti kažu da rad otkrivenja, prema otkrivenju zla je rad za ljude sa točkom u srcu. I ljudi sa točkom u srcu čine dio kolektivnog tijela koji su zaduženi za rad sa zlom zapravo. Tako da možemo to konstatirati na taj način. Moše završava Liorovu rečenicu, ali nema veze, nastavit ćemo sa pitanjima. Zadnji dio pitanja je, Nik je pitao, kako ćemo na posljedku započeti zapravo mrziti zlo? Postoji jako važan članak u knjizi Šamati. Ne znam točno prijevoda, kaže Moše. Kloni se zla i kako ide. I čini dobro. Možeš naučiti jedino činiti dobro kad mrziš volje za primanje
služio za primanjem. Kada prepoznajemo tog faraona koji ima više imena, kada prepoznamo njegovu kontrolu nad našim životom, akcije, misli, mislim, to je najveće ropstvo koje možemo zapravo prepoznati. Kao da mi biramo i činimo stvari i uživamo u tome. I kroz desnu stranu pozitivnog pristupa, međusobnog jamstva, prijatelja, ljubavi prijatelja, istovremeno se razvija mržnja prema faraonu, prema lijeve strane, prema lijevoj strani, koja zapravo ne čini tebe, zato što biramo desnu stranu na našem putu. I uvijek se identificiramo na prema grupi, unutar grupe zapravo. I uvijek se vraćamo na te dvije točke koje biramo. Ali ta mržnja je zaista važna koja se razvija. Važno što smo naučili u ovoj lekciji jeste važnost grupe. Polagano ćemo početi razumjeti i osjećati što kabalisti govore o našem jedinom izboru u ovome životu. Jedini izbor jeste izabrati ispravnu okolinu, zato što ispravna okolina jeste alat sa kojim radimo da bismo dosegli dobro. To je što radimo u grupi i na taj način postepeno ispravljamo sami sebe. I pričat ćemo u drugom dijelu o tome sa prijateljima iz Europe, velikim prijateljima iz Europe. Pa hajmo na drugi dio da nam se prijatelji pridruže. Aleluja! Aj, pozdrav prijatelju Vim iz Nizozemske sa nama u studiju. Naš drag prijatelj Vim iz Nizozemske grupe, rodom iz Kazahstana. Uči kabalu, kaže, i ostaje mlad. Prije nego što predstavimo Vima, mi smo sami ovdje. Već imamo mnoge prijatelje, evo kao što vidite na ekranu. Tu je Josip, naš prijatelj iz Hrvatske, u donjem ljevom ekranu. Alex, u donjem desnom ekranu iz Njemačke. Dole u sredini, Antonio, Španjolska, gornji desni ekran. Ćao Antonio, pozdrav. Tada imamo Alex iz Njemačke, kao što smo rekli, donji desni kut. I Sebastiano iz Italije, dole u sredini. I Josip iz Hrvatske, dole lijevi kut, kao što smo rekli. I gore u sredini Moše ne prepoznaje prijatelja. Tuše je to sa nama. A, Tuše se obrijao iz Bugarske. Tuše, naš prijatelj. Eto, prijatelji, zaista smo sretni što smo sa vama zajedno. Mislim, ne mogu samo predstaviti samo Vima, veli Moše, moram predstaviti druge prijatelje. Veliki prijatelji, neki od prijatelja koji vode studente i prevode vama, rade sa vama isto tako. Čine sve velike stvari koje mogu kako bi vam pružili najviše što mogu i sudjeluju sa vama u pripremi za kongres. Budemo odradili kroz formu radionice, što je zapravo za studente primjer studentima u budućnosti na kojoj platformi ćete moći raditi zajedno radionice. To nije samo virtualna radionica, to je puno više od toga i hvala vam što ste nam se pridružili, prijatelji.
answer the questions, to even add more questions. The friends from the students. The students, yes. Everybody to join our workshop. You can. Dakle, pozivamo studente da dodaju još pitanja. Sve što želite pitati ili odgovoriti u odnosu na ovo, Maša će biti vaš glas, ići ćemo u krug. Liore, kreni sa susretom. Želio bih da prijatelji s nama podijele najdublje osjećaje sa nekog od kongresa. Ko će početi? Najdublji, najljepši osjećaj koji ste imali na kongresu, evo, Vim. Oh, to je ozbiljno pitanje. Sjećam se, to je moja kamera, moram se naviknuti na to, takve stvari. Mislim da je jedna od najdubljih senzacija bio jedan ješivat haverim, okupljanje prijatelja. Ja sam isto iznenađen koliko sam se počeo navikavati na hebrejske termine. Bili smo u Rimu, sjedili smo na tlu i dijelili smo naše najdublje osjećaje u vezi sa ciljem i davali jedni drugima važnost. To je, taj susret je organizirala mlada talijanska grupa. Tome ćemo se vratiti. Za mene je to bio ljudi, ti novi ljudi što su govorili, bilo je tako duboko, tako na mjestu i mislim da je to dotaknulo sve. Eto, to je jedna od mojih najdubljih impresija. Idemo na prijatelje iz Europe. Ajmo reći, redoslijed Tuše iz Bugarske, zatim prijatelji Španjolske, Josip iz Hrvatske, talijanski prijatelj i njemački prijatelj. Dakle, Tuše iz Bugarske kaže najdublji osjećaj na kongresu. Ne znam. Svaki kongres drugačiji. Iz kongresa u kongres, evropski kongresi su jako drugačiji. Imali smo kongres u Bugarskoj koji je bio drugačiji. Obično govorimo o Europskom kongresu koji sada dolazi. Kao obično, kabalisti kažu egoizam je u Europi jako snažan, velika je separacija i to je zapravo najznačajnije mjesto gdje se možemo ujediniti. To je mjesto. Gdje trebamo doseći pun smisao kongresa i sada Europa u Veroni je baš pravo pogođeno mjesto gdje najvjerojatnije možemo doći do najdublje točke u kojoj možemo otkriti naše jedinstvo i otkriti stvoritelja. Tonio. Težak izbor je odabrati jedan kongres, a za mene je najbolji prvi. Kad sam došao u Njemačku, nisam znao nikoga. Došao sam onamo sa svojom ženom. Znao sam prijatelje iz Barcelone i tamo sam našao čitav španjolski kli, ali i europski kli. I to je bilo nevjerojatno, teško je naći riječi
mislim da nas je bilo negdje 500-tinjak. I osjećali smo se kao jedno, kao obitelj. Nevjerojatno je za mene. To je bilo najznačajnije, najzačudnije iskustvo. I sada i stariji studenti i novi dolaze u Veronu i dođete, vidjet ćete što je obitelj. Hvala. Josip iz Hrvatske govori. Teško je odabrati jedan kongres, jer bio sam na kongresima sa Ravom, bio sam na brojnim zrcalnim kongresima. Također sam znao i ostajati kod kuće pred kompjuterom za vrijeme kongresa, ali nije bitno gdje ste zapravo. Najbitnija, najznačajnija stvar i zajednički osjećaj svih tih iskustava je da ne postoji prostor, ne postoji vrijeme. Ako ste spremni, ako ste uronjeni među prijateljima, ako sudjelujete se u svim akcijama, nije bitno gdje ste, unutar njih ste, možete osjećati tu veliku silu koja dolazi iz tog centra. A opet, zapravo, najsnažnije iskustvo je doći i naći se fizički na kongresu. Mogu reći da je ovaj kongres u Veroni, imam utisak kao da idem po prvi puta na kongres. Nove stvari, ogromne stvari događaju se u Europi i osjećam se kao da sam već tamo. Tresen sam i jedva vas čekam sve vidjeti. Sada je red na Sebastijana, prijatelja iz Italije. Hvala lijepo. Sjećam se kongresu u Izraelu u veljači ove godine. Na kraju kongresa sjećam se, tamo je bilo negdje 7-8 tisuća ljudi čak na kongresu. Na kraju kongresa svi ljudi, 7 tisuća ljudi, uzeli su svako svoju stolicu i iznijeli van i posložili na jednom. Ogromna sila se osjećala, jedinstvena sila, bio sam uistinu impresioniran time, hvala vam lijepa, bravissimo. I sad Alex, prijatelj iz Njemačke, prijatelji, želim reći, toliko je krasno biti zajedno s vama na ovoj platformi, uistinu je kao da smo zajedno na jednom mjestu. Jako sam sretan, što reći nakon ovih velikih riječi, velikih prijatelja. Mnoge su trenuci, mnoge stvari. Sjećam se zadnjeg kongresa u Los Angelesu, nisam fizički bio tamo, ali imali smo zrcalni kongres u Njemačkoj i bila je radionica i osjećaj kao da je sve oko nas nestalo. Samo da je naša desetka u krugu i ta radionica jedina stvarnost. Kao onaj flip, zaokret, gdje smo mogli zajamčiti jedne za druge kao onom što govore kabalisti. Ja ne znam da li je ta radionica trajala dva i pol sata, ne, jednostavno nismo imali osjećaja vremena. U Veroni ćemo zakoračiti korak više i to će biti zacijelo nevjerojatno. Toliko mnogih osjećaja, toliko nečega novoga, jedva čekamo da vas sve vidimo. Mašo, reci što nam studenti kažu. Nadala sam se da imam još jednu rundu koja će proći.
Evo, zbog nečega sam se ovdje sjetila svog kongresa. Sjetio sam se Aleksa u Citrinu. To je mjesto Bogu iza Tregera. Kongres je trajao 8 dana. I dođem i čujem ono, nisam razumjela ni jedan od tih jezika i čula sam taj savršeni berlinski njemački naglasak i upoznala Aleksa. Kaže, pozdrav prijatelje Bernard, toliko sam sretan što vidim nekoga iz Nizozemske u emisiji. Jedna od prvih iskustava kongresa, dođete, osjećate se toliko različitima od svih drugih i počinjete osjećati da se povezujete među sobom. Daniel iz Njemačke pita kako se novi studenti trebaju pripremiti za kongres. Imat ćemo to pitanje, ali za dva koraka. Idemo na još jedno pitanje. Želim da i Emilio nešto kaže. Idemo iz dubine srca. Što želim prijateljima da osjećaju na ovom kongresu? Što im želim da dožive? Što želim da prijatelji osjete na kongresu? Želim, naravno, povezanost, ali to je tako opća riječ koja ne govori ništa što je to povezanost. To je kada svatko daje važnost sa svime što ima, svoj dio važnosti. Što govorimo? Govorimo o jednom cilju i ujedinjujemo se oko jednog cilja i moramo to predstaviti jedni drugim, moramo potaknuti jedni druge. Veličina stvoritelja, značaj stvoritelja je posuda oko nas. Započinje sve to sa vrlo malim stvarima. Postaviti stolice, donijeti stolicu prijatelju, pobrinuti se da prijatelj ima što jesti, piti, da se može što prije ujediniti prema cilju. Ne znam koliko to može biti trenutačno jasan jezik prema vama, ali definitivno dolazi iz dubine mog srca. Tuša kaže pomoći pripremiti sve za prijatelje, urediti sve. Što želite? Želimo se ujediniti, zbog toga smo tu, zbog toga smo posuda raštrkani po svijetu i ovo je prilika i događaj gdje se dolazimo ujediniti. Kabalisti u svim svojim dijelima i načinima opisivanja govore samo o tome. Želim prijateljima da to svim dijelovima ove duše jedinstvene da se najzad okupe da bi otkrili stvoritelja i dali mu zadovoljstvo. Tonio, adelante.
Dođi i vidi. Pronađi stvoritelja. Vidjet ćete što znači jedno. Jedna duša, jedno tijelo. Svi vidimo jedni u drugima države i jezike, ali zapravo ste svi jedna duša i kada dođete na naš kongres, dolazite osjetiti tu dušu, osjetiti da smo mi ništa drugo nego jedno. Tako je i vidjeti samo jednu silu koja stoji iza svih tih tijela i otkrivate da ne postoje tijela, lica, jezici, postoji samo jedan jezik, jezik ljubavi i jedna sila koja djeluje na mene. Ja sam jedini koji je uronjen u to polje i uistinu želim svima da osjete veliko pouzdanje, sigurnost, toplinu, jer to polje koje stvaramo na kongresu je najbolje osigurano mjesto od bilo kakve loše stvari. Možete otvoriti svoje srce slobodno, nitko vas neće povrijediti, svi služe samo tome da vas podignu i želim da svi studenti osjete to. To je bio Josip. Želim dodati. Ponavljamo jedno pitanje. Kako se mogu povezati više sa svojim prijateljima? Kako ja, ja mogu to učiniti? To je za mene najvažnije pitanje na kongresu. Što ja mogu učiniti da bih se više povezao sa prijateljima, sa drugima? I Alex nastavlja. Također vidim i osjećam da nisam sposoban učiniti to svojom vlastitom snagom. Zatim treba čitava ta okolina, svi sudionici da daju mi toliku sigurnost. Svako dolazi kakav je. Ne moramo, mislim, možemo mi pričati lijepo i lijepo se odjenuti. Svi su prihvaćeni kakvi jesu, svejedno je. Dolazite da biste, i sigurno ćete osjetiti da ste kao došli kući, kao da osjećate obitelj, čak snažnije nego svoju fizičku obitelj. Svatko je, svi smo jednaki, svi smo unutar tog zajedničkog mjesta, točke u srcu i u istinu počinjemo osjećati da svijet može biti posve drugačiji, da može biti pun ugode, pun radosti. Šila iz Ujedinjenih Kraljevstva kaže, želim da studentima da osjete stvoritelja, da osjete da su, se svi potpuno brinu za njih. Ljubav. Da dijele tu želju, da budu u davanju. Idemo na sljedeće pitanje. Ja ću malo pojačati pitanje.
Čitavu tu ljubav koju želite dati jedni drugima, tu brigu, želim pitati kako možemo to učiniti, kako se usteći iznad mentaliteta raznih jezika, svih navika, ne volim s ovima, možda možete, možda ovdje možete dati primjer za kongres. Biće dobro. What can change this? It's the light. So where we learned about that. Svjetlost je koja jedina zapravo može to odraditi. Govorili smo to o tome. Kako privući tu svjetlost, vrlo pažljivo slušajući jedne druge, slušajući što govori moj prijatelj, je li usredotočen na cilj, to dolazi od stvoritelja sigurno, ali moram se koncentrirati, moram biti, postati sposoban čuti to. Svaki trud koji ulažemo i pokušavamo se usredotočiti na namjeru zašto to činimo, privlači svjetlost i gradimo kli u koji svjetlost može stati i dajemo njemu zadovoljstvo. Posebice u ovom obliku radionice postajemo jednaki i postajemo, idemo više i više. Znate, ima tu ono, ne znam, bolji su Nizozemci od Belgijanaca, ovi imaju ljepši jezik, ovi ljepše zgrade grade. Dakle, sve to dio ega i to zapravo tu svjetlost nema mogućnost otkriti. Ako želimo otkriti svjetlost, moramo započeti s radionicom. Upravo tako, u radionici je naš, radionica je naš najsnažniji alat. Privući, prizvati svjetlo. Ne znam kako da kažem, kaže prijatelj. Tako da privučemo svjetlo između nas. U zajednički kli koji gradimo i čineći to zapravo dolazimo do spoznaje da je to jedina akcija koju trebamo činiti. Trebamo se ujediniti kako bi razotkrili stvoritelja. Tako da uvijek je potreban stvoritelj kao suprotnost koja puni naše zajednički kli koji gradimo i gradeći taj kli zapravo gradimo mjesto gdje se otkriva stvoritelj. Evo, Antonija će nastaviti. Kažem, Sebastian. Yes, because it's with it on the workshop. When we come at the workshop, we come with your... Kada dođemo na radionicu, dođemo sa točkom u srcu da ne postoje razlike u jezicima, bilo kakve vizualne imaginacije koje možemo imati. Dođemo sa točkom u srcu i poništimo se. Samo guramo u tu točku jedinstva.
the creator came. And u toj točki you see it. Osjećamo i vidimo kako egzistira među nama i na taj način stvaramo novi osjećaj. Taj osjećaj je novi čovjek, zapravo kaže Sebastian. Precisely in this tense, in this workshop, točno u desetkama, u radionicu kao alat što su nam kabalisti dali, vježbamo zapravo međusobno nuliranje, poništavanje, kako bismo se utopili u mišljenje drugoga, da zaista čujemo što drugi govore. Neovisno tko otkud je ona ili on, već da se pažljivo fokusiramo na želju prijatelja i kako bismo pokušali čuti samog stvoritelja kroz osobu pokraj mene, prijatelja pokraj mene. I kroz tu perspektivu ne vidim lica, ne vidim tko priča. Samo što želim jeste osjetiti njihovu želju, njihovu namjeru. I kroz taj međusoban rad gradimo međusobno zajedničko mišljenje, zajedničko srce. I to je velika sila koja nas podiže iznad osobnih egoističnih poslova. Yes, and many times if you are in a workshop, da, često puta u radionici um razmišlja o nečemu tipa što ću reći, da li je točno ili netočno ono što prijatelj govori. Racionalni dio mozga upravlja u tim trenucima, pa kao što je prijatelj rekao, najvažnije jeste radionicu smatrati alatom gdje poraditi sa svojim osjećajem. Nije bitan predmet rasprave, tema rasprave. Kada pokupimo, ne koristimo u smislu da vidimo razliku kulturi i jeziku u fizionomiji ili nečemu, već stopiti se unutar zajedničke želje. Yes, and you see that the difference is this. Jednako tako vidimo razlike su prisutne samo vani. Unutra smo svi jednaki. Ako vidim razlike, to je samo zato što ih ja vidim u tom trenutku. U radionici ne osjećam nikakvu razliku. Naprotiv, svatko jeste jedinstven, svatko je individualac, ali ako se poništimo između nas, ako tu jedinstvenost iskoristimo poradi izgradnje kruga između nas, kako bismo došli do zajedničkog mišljenja, kako bi svatko mogao nadodati sa svoje strane, gradimo jedinstvenu sliku. Kasnije uviđamo da što jedinstveniji jesmo, puniju sliku vidimo unutar radionice. To je veličanstveno vidjeti na kongresu. Kroz veličinu stvoritelja spojiti u jedan osjećaj, vidjeti prijatelja na ekranu iz čitavog svijeta, zaista je inspirirajuće. Iz Španjolske nam dodaje Jessica da smo svi obris istog svjetla i
Josip, se zahvalio što si Maša odgovori mi na sljedeće pitanje. A pitam se, kaže Maša, da li je esencijalno da osoba da priča vrlo dobro engleski jezik? Odgovor je ne, naravno. Samo mogu vam reći da se sjećam svog prvog kongresa ikad, bio je u Izraelu. Bio je prijatelj Viktor iz Krasnodara iz sjeveroistočnog dijela Rusije, vjerovatno negdje ili jugoistočnog. Prijatelj, sjećam se kako sam bio u mladoj grupi, došao sam na kongres. Tada nisam razumio ruski. Sjećam se kako me je pogledao i nasmijao mi se. Ja sam se osjećao svu ljubav unutar njega. U sekundi, kroz jedan smiješak, sam osjetio nevjerovatan osjećaj koje mi ostavio zapravo bez teksta. Zaista van serijsko iskustvo. Ne trebaš se bojati, prijatelju, postićeš cilj sa svojim prijateljima na kongresu iznad svih jezika, neovisno o tome. Prvo što želim reći, da smo jako uzbuđeni svi u studiju, zaista se osjeća plamen kongresa i kako kongres počinje goriti, što je samo početak. Ali ono što jeste zaista posebno je to što su ljudi veoma različiti. Različitosti unutar Europe kongres se čini posebnim. Tako da kongresi u Rusiji pa daje poseban okus zato što se skuplja toliko kultura i jezika na jednu točku, ta veza automatski postaje snažnija. I zadnji kongres je 2014. godine, tako da ćemo imati veliko slavlje, velike kabalističke godine koja je prošla. Prije nego što krenemo na sljedeće pitanje, želim samo napomenuti da odemo na kongresni website, da ljudi mogu vidjeti. Evo, vidimo naše na računalo. Da vam pokažemo nešto mimo velikog gumba registriraj se sada, zato što je bitno. Ako želite početi proces pripreme, moramo vam ukazati na to. A mi, kao što znate, učitelj sa mnom koji je bio na prvom semestru, i Rav Lightman su veoma važni delegaciji u Sjedinjenim Američkim Državama. Sa Larry Kingom su imali veliki intervju i tako je bio, imamo veliki tim ljudi. Jedan prijatelj je rekao kako su neki studenti mu prišli u Americi i rekli kako prolaze podstanja nekakva u kongresu, i to vam želim reći samo razum, odnosno kako se odnositi sa tim stvarima. Postoji drugi priprema. U pripremi postoji gumb, odnosno tab koji se zove pripremi se, i prvi klip koji ćete vidjeti, klip je Mihaela Lightmana, Rava Mihaela Lightmana. Vidjet ćete sve klipove kategorizirane na način kako bismo se trebali pripremiti za kongres. Kratki klipovi koji su prevedeni na sve jezike, jednako tako i na hrvatski. Važnost kongresa, događaji, činjenice, stare pitanja, ako nešto nedostaje na hrvatskom, javite nam kako bismo mogli napraviti dodatni prijevod.
svi aspekti koje ne možete ni zamisliti sad u ovome trenutku se nalaze na sajtu kongresa i kada stisnete registracijski gumb i registrirate se na kongres, dođete i uromite u veliku količinu materijala koja vas može adekvatno pripremiti kako biste iskusili kongres u najboljem svjetlu. Ako niste učinili, sada je vrijeme da to učinite. Eto, nemamo što više reći. Pridružite se. I 11 dana, 47 minuta i ne znam koliko sati i sekunde do kongresa. Prijatelji su rekli, promaklo mi je. Uglavnom, zadnja stavka za radionicu je ono što vam želimo reći da pozovite prijatelje iz svoje zemlje na kongres i učinite to na jeziku, jeziku koji govorite. Postoje mnogi studenti koji su kao Bernardo koji nikad ništa nije napisao, nam piše, pa nam sad šalje na nizozemskom poruke. Vidimo tu Še iz Bugarske, Josip iz Hrvatske, Antonio iz Španjolske, Sebastiano iz Italije i Alex iz Njemačke. Veoma velik broj jezika, naravno. Ja, ono što vam želimo reći da pozovete studente iz točke u srcu da morate vi osjećati da su zaista na rubu odlučivanja da li da pođu ili da ostanu doma. Tako da pokušajte im pojasniti zašto bi trebali doći i to im kažete naravno u svom jeziku materinu. Well, I thought I was nervous before the now I really started to be nervous. Zaista sam postao nervozan, kaže Vim. New studente, vrienden. Ja. Congress is iets heel speciaals. There is Vim nam priča na nizozemskom kojeg ja osobno ne razumijem. Dragi prijatelji, stoga oprostite nam. It's from your verstand. It's iets van je hart. Je kan het echt niet missen. Als je dit eenmaal hebt gedaan, wil je niks anders. Want connectie is contact met de schepper. En dat is eigenlijk het doel van het hele leven. Dus alles wat we in dit corporele leven hebben, is alleen maar om het spirituele te bereiken. En dat is één worden met de schepper, één worden met alles. En je moet er gewoon zijn. Je kan het niet missen. Je moet er zijn. Dus registreer, druk die op die grote rode knop en ga door de hele preparatie heen, want preparatie is heel erg belangrijk. Preparatie is al het mogelijke wat je kan doen en het congres wordt geweldig. Kom, je moet er zijn. Wow, I must say I understood almost everything. Gani, me too. It's from the heart. When it's from the heart, you understand everything. Evo kaže Moša, ako se priča iz srca, sve se razumije, iako ga na uši nisam razumio, srce razumije. Stoga će svaki prijatelj pozvati prijatelja na svom materinom jeziku. Malo se protestijam, kato uvijek dva na nju govore na kamer, no. Kako da vi kaže, znači, to kongres je kato načalo, nali, kato prvata ideja beše създадена, ali неговата ideja беше за да може вие да отидете, вие да бъдете на тоя конгрес, да се организирате, в смисъл, нали, с наша помощ и въобще, нали, да се запознаете и, нали, да започнете изграждате едно обкръжение, за което в Кабала се говори. Което, нали, естествено е в голяма противоположност от това, от този свят, нали, в който живеем, от това обкръжение, в което ние се намираме. И в последствие, нали, конгресът се разви по такъв начин, че, нали, вече, нали, тези хора, нали, които по-дълго се занимават с Кабала, също могат да присъстват. И действително, нали, се надявам, защото този конгрес е действително за вас, действително за, нали, за хора, които те първа, нали, навлизат в Кабала, които те първа имат, нали, това семенце, тази точка сърцето, нали, която иска да се развие, нали, който имат този стремеж, нали, да разберат какво е това отдаване, да разберат, нали, въобще, нали, всичко за това, което са писали кабалистите. И
въобще, нали, този конгрес, не знам, посветен е изцяло на, на вас, на, на всички нови хора от Европа, които са, които, нали, действително искат с една, нали, топлина, просто, нали, да се почувства на него и да, нали, всички заедно да можем да, да съберем на него. И въпреки икономическите, нали, проблеми, които съществуват в България, нали, знаем всички, нали, колко е трудно, но все пак, нали, има, има начин и може в началото каза за, че, нали, може да, всеки ден, нали, да напише на, на адреса, нали, който е имейл адреса, да се помогне, нали, финансово. Въобще, нали, стига, нали, всички вие, нали, да имате желание действително да, да бъдем на този конгрес и се надявам, нали, там да се видим. Много от нас ще бъдат на конгреса и, нали, ако имате възможност, ще се регистрирате се и ще видите, нали, как лека по лека нещата ще почнат да се развиват и как действително ще се видим на конгреса. That's it. Tonio. Friends, I have a little problem because I'm French, my father is Portuguese, and I live in Spain. So I have to make it three languages. So I begin from French. Okay, but make it short because we don't have... Tonio, make it short because we don't have so much time. Okay? Les amis, je vous attends, on vous attend à Vérone. Si vous avez des difficultés financières, demandez l'aide. C'est important qu'on, qu'on se voit là-bas. C'est important pour tous. Pour tous. Amigos portugueses, podemos ver-nos aí em Verona, é uma ocasião única. E estamos esperando que vocês venham e que podemos ser aí um com todos. Amigos, e rapidamente, venir a Verona, porque aí nos encontraremos todos e daremos prazer ao Criador e seremos uno com todos e uno com ele. Bravíssimos! Dragi prijatelji, svi koji pratite lekcije na hrvatskom, ovom prilikom vas pozivam da nam se javite. Čitava hrvatska grupa priprema za vas sve što je potrebno za kongres. Pripremamo čak i zajednički prevoz. Financije nisu upitne. Dakle, pozivamo vas svi na jedno jedinstveno putovanje u Veronu, na jedinstveno duhovno putovanje. I samo zajedno, zajedničkim snagama, možemo uistinu osjetiti ovo čemu naši instruktori govore i ono što kabalisti nam govore u tekstovima. Zato iz dubina srca imate svu našu podršku. Sve što vam treba, javite nam se, izaći ćemo vam u susret, organizirat ćemo se i idemo zajedno u, u osvajanje duhovnih visina. Dobre, and now... Cari studenti. Vado? Vai. Cari studenti, il congresso è qualcosa di speciale, è qualcosa di particolare. Ed è completamente diverso da quello che sono le lezioni, dallo studiare, da apprendere delle teorie. Lì si sta insieme, si vive insieme e c'è un'atmosfera completamente diversa. È un'opportunità unica e, beh, dato che in Italia diciamo che siamo anche fortunati perché è anche più comodo, solo che l'ostacolo non sarà il fatto di avercelo più, ma proprio la scelta che avremo di fronte. E, una scelta di poter andare e di fare un passo verso l'Unione. Penso che sia possa essere un bellissimo primo passo. Ci vediamo là, ragazzi. Ciao. And I think I understood something of this. And Alex? Liebe Freunde, wie ihr gehört habt, ist es wirklich eine einmalige Gelegenheit. Und es ist wirklich so, es ist mit nichts zu vergleichen. So ein Kongress ist auch nicht so weit weg. Ihr habt heute eine E-Mail bekommen, dass wir auch mit einem Bus organisiert haben zu fahren, der ab Nürnberg startet. Wenn das möglich ist, kommt dazu. Schon die Busfahrt wird ganz besonders. Wir werden uns kennenlernen, wir werden Workshops machen, so wie hier, wir werden Musik spielen, wir werden uns bekannt machen miteinander und uns sehr gut vorbereiten auf den Kongress. Ich kann nur sagen, kommt wirklich, es ist nicht vergleichbar,
doch nicht vergleichbar mit dem virtuellen, mit den Unterrichten, sondern es wird das Ereignis eures Lebens sein. Kommt, wenn ihr es könnt, wenn ihr Probleme habt, schreibt, was die Probleme sind. Wir können auch helfen, wenn es finanzielle Probleme sind. Und uns gedanklich auf jeden Fall unterstützen. Und bestimmt wird es dann noch besser möglich sein zu kommen. Wir sehen uns beim Kongress. Ich freue mich riesig. Wow, thank you, friends. I felt everything. Hvala vam, prijatelji. Evo, zaista, sve sam osjetio, neovisno o jeziku kojeg sam slušali. 5 minuta smo prekoračili. Vrijeme, prijatelji, da bi završimo brzo. Kongresna stranica, 1.1. Europski kongres u Verona, u Italiji. Kliknite na registracijski gumb, to je prva stvar. Druga stvar, unutar pripreme na sajtu imamo linkove koji su adekvatni za našu pripremu, gdje je Rav Lightman obrazložen što i kako se pripremiti. I treća stvar, prijatelji, za ekonomsku, financijsku pomoć imamo financijski fond za prijatelje, za studente, koristite ga, vidite sajt, pišite nam kakvu god vrstu pomoći trebali, pišite nam, šaljite nam na ovaj mail. Ako imate problema sa engleskim jezikom, pišite na materinom jezikom. Organizirat ćemo buseve, vlakove, avione, UFO-ove, što god treba, zaista nikakav problem. Ako postoji želja, ako ste studenti, tu smo za vas. Vidimo se sljedeći put. Tuše, Josip, Alex, Sebastiano, hvala vam jako puno. Antonio, hvala vam. Prijatelji, zaista veliki ste. Vidimo se do sljedećeg puta, prijatelji, na kongresu. Pozdrav!